sjesti. Evo, najprije na početku pozdrav svima vama i zaista iskreno čestitam organizatorima na ovakvom impozantnom skupu. Žao mi se što sam se tek danas mogao pridružiti, ali morao sam biti u Zagrebu i u Rijeci, tako da nisam uspio ranije stići. Zahvaljujem se profesoru Valenčiću i na pozivu, ali i na suradnji koju kontinuirano ima sa mojom ustanovom, Teologijom u Rijeci i spremnošću da nam uvijek pomogne kad nam zatreba. Evo, ja sam moje predavanje zamislio u prvom dijelu više kao pregledno, a neki pokušaj davanja doprinosa ovoj temi se možda pokušat ću dati u drugom dijelu predavanja i da kako bit će tu ponavljanje s onim što smo već čuli od akademika Bratulića na početku. Dakle, godine 1248. Papa Inokcent IV. Na molbu senjskog biskupa Filipa odobrava korištenje glagoljice i crkveno-slavenske liturgije. U istom pismu Papa ističe da mu je podnesena molba da u Slavoniji, to jest Hrvatskoj, postoji osobito pismo za koje domaće svećenstvo tvrdi da ga ima još od blaženoga Jeronima, a koristi se njime u službi Božjoj. Kakav je status hristionis s tim pismom danas u hrvatskoj crkvenoj historiografiji? Dakle, tvrdi se danas da se radi o otpisu, reskriptu Inokcenta IV. Senjskom biskupu Filipu, koji je ozakonio glagoljicu i crkveno-slavensko bogoslužje u hrvatskim krajevima u kojima je u danom trenutku ona bila u uporabi. Hrvatska, Dalmacija, Bosna. Kao i senjskom biskupu gdje god se nalazi i njegovim nasljednicima. Ta povlastica od velike važnosti kao temelj kanonskog korištenja glagoljice u Hrvatskoj, jer je prije toga crkveno-slavensko bogoslužje postojalo u svojevrsnoj polulegalnosti. Njegova je uporaba podložna nekim ograničenjima, bila podložna nekim ograničenjima. U čemu su razlozi, u čemu su ležali razlozi? Pa razlozi su ležali u zabrinutosti Rima za pravovjernost nauka, koji je bio ugrožen uzajamnim nerazumijevanjem glagoljaša i Rima s glagoljašima, uslijed razlike u jeziku i pismu, kao i inzistiranju Rima na jedinstvu u latinskom bogoslužnom jeziku. Drugačiji promjena stava rimske kurije prema tome pitanju je posljedica promjena koja se tada događaju. Kojih to promjena? A prije svega posljedica križarskih vojni. Sjetimo se da je 13. stoljeće u kojem u Carigradu je uspostavljeno Latinsko kraljevstvo. Četvrti Lateranski sabor 1215. ozakonjuje uporabu i drugih liturgijskih jezika i obreda. I to sve u perspektivi ostvarenja ponovnog jedinstva istočne i zapadne crkve. Taj novi stav rimske kurije ima kao plod ovo pismo iz 1248. vidjevši u crkveno-slavenskom bogoslužju mogućnost obrane i širenja zapadnog kršćanstva i pravovjerja i na istok, ali ne samo na pravoslavnu crkvu, nego za Hrvate je tu i pitanje bosanskih kršćana, koji jedni i drugi, dakle, s glagoljašima čvrsto veže slavenski jezik. 4 godine nakon toga imamo i ovaj omišalski privilegij benediktincima iz Omišlja na otoku Krk. Ove godine preminuli crkveni povjesničar akademik Franjo Šanjek tvrdio je čak da u prethodnom stoljeću, 12. je u Hrvatskoj nastalo uvjerenje da je nastanak glagolskog pisma od djelovanja svetog Jeronima. Više od pozivanja na Jeronima, međutim, u pozitivnom odgovoru Svete Stolice pokazao se interes zapadne crkve prema istočnim kršćanima i ulozi koju su namijenili glagoljici u pokušaju uvezivanja
uz Rim. Prisutnost, dakle, Svetog Jeronima u crkvenoj povijesti i historiografiji u Hrvatskoj vezao bih najprije, dakle, nad pitanjem protektorata nad Glagoljicom. Nakon tog pisma dolaze stoljeća velikog uzroka Glagoljica. Nema dvojbe među crkvenim povjesničarima da Jeronim nije autor Glagoljice. Razlike su samo u tome što neki to izričitije i eksplicitnije tvrde, dok drugi uvijenije. Josip Buturac i Antun Gandija, dok pišu o procvatu Glagoljice u 13. i 14. stoljeću, odbacuju Jeronimovo autorstva, govoreći, dakle, o pobožnoj laži, koja je međutim pomogla tome procvatu. Dakako, pitanje postanka Glagoljice još uvijek je pitanje koje dijeli, ne samo crkvene povjesničare. Iako je i danas dominantna čirovo-metodska teorija, imamo svrstavanje živućih hrvatskih crkvenih povjesničara i među neke druge teorije, na primjer gotsku ili autohtonu. Pritom bih istaknuo Fraljevca Stanka Josipa Škuncu, kojega se smještava, koji, dakle, stoji na toj gotskoj teoriji, a biskupa i povjesničara Milu Bogovića koji stoji u toj autohtonoj hrvatskoj teoriji nastanka. Ne bih rekao da postoje danas oni koji stoje na jeronimskoj teoriji nastanka Glagoljice. Svojevrsni kult Svetog Jeronima prisutan je u glagolskoj hrvatskoj tradiciji još početkom 13. stoljeća. To potvrđuje činjenica da postoje, dakle, Jeronimu je posvećeni su oficiji u glagolskim misalima i brevijarima, kao i legenda o njegovu životu i dijelu Transit Svetog Jeronima. Rekao bih i to da je najstarija hrvatska, dakle, franjevačka provincija, osnovana 1232. koja je na početku nosila ime provincija Sklavonije Sancti Serafini, od konca 14. stoljeća promijenila ime i naziva se provincija Dalmacije Sancti Hieronimi. Dakle, preuzima se koncem 14. stoljeća ime Svetoga Jeronima. Prisutnost Svetog Jeronima u hrvatskoj crkvenoj historiografiji vezana je i uz Svetog Pavla Pustinjaka. Kao što smo opet već, dakle, čuli prije mene, Jeronim je autor nekoliko, triju monaških biografija, među njima i onu o Svetom Pavlu prvom Pustinjaku, Vita Sancti Pavli Primi Eremite. Iako Pavlinski red nije uspostavljen Svetim Pavlom Pustinjakom, postoje paralele sa nekim drugim redovima poput Augustinaca, ali su Pavlini tijekom svoje povijesti uzimali Svetog Pavla Pustinjaka kao idejnog začetnika, ali je službeno red uspostavljen u 13. stoljeću, isto je stoljeće, isto situacija, kažem, sa Augustincima i odnosom prema Svetim Augustinom. Još prije srednjeg vijeka, osobito u srednjem vijeku, te vite patrum su bile vrlo popularne, pa ne samo na zapadu. U srednjem vijeku legenda o Svetom Pavlu Pustinjaku dakako bila je vezana i uz štovanje i čuvanje pavlinskog reda. Legenda Svetog Pavla Pustinjaka u našoj srednjovjekovnoj književnosti nalazimo je nekoliko verzija, nekoliko tekstova hrvatsko-glagolskih, dakle, verzija tekstova i u brevijarima, i brevijari prenose tu legendu. Pavlini, Ivan Belostenec, Josip Bedeković i Hilarion Gašparoti također šire, dakle, tu legendu. Dakako, prisutnost Svetog Jeronima u crkvenoj historiografiji vezana je dakako s pitanje ubikacije Stridona. Prije spomenuti akademik Mate Sujić 1986. u svome radu kaže ovo, citiram: "Zastupnik je teza
publikaciji. Dakle, don Frane Bulić svrstava u stranke, kao da se radi o političkoj borbi. I dobro je što je tako uradio, jer većina radova objavljenih u toj raspravi nosi obilježja stranačke borbe, s insinuacijama, osobnim obračunima, podcjenjivanjem i napadima, ponekad i uvredama i podmetanjima. Završen citat. Ta, rekao bih, emotivna rasprava nije poštedjela niti crkvene povjesničare. Dakle, razlikujemo nekoliko teorija o toj publikaciji. Samo da spomenem vrlo kratko. Dakle, istarska teorija imala je za zaštitnika Flaviusa Bondusa, a istarskoj stranci pripadao istaknuti autor, povjesničar, kanonik Petar Stanković i neki drugi, no međutim toj teoriji nije pristupio Petar Kandler, možda najistaknuti istarski povjesničar, dakle nije pristupio, što joj je, može se reći, dosta naštetilo. Glede kanonske teorije, Inhofer je začetnik kanonske teorije. Vrijeme, dakle, prije 100 godina, Frane Bulić je izbrojio da u njegovo vrijeme postoji 26 pripadnika te teorije, dakle štrigova između Mure, Save i Drave, između Ljutomera i Čakovca. Širili su u velikoj mjeri Pavlini, ali s obzirom, dakle, Pavlini koji su u Hrvatskoj prisutni i na kontinentalnom dijelu, a i u ovom mojem kraju, dakle u Hrvatskom primorju i Istri, razlika je što su se u biti u većini svrstali ipak u tu panonsku teoriju, a ne u istarsku teoriju. Pa evo, ove protekle godine imamo u Hrvatskoj čak dvije knjige u kontekstu te teorije. Štrigova, rodno mjesto Svetoga Jeronima u Koprivnici izdano i druga od Matije Berljaka, Bula Pape Nikole V za crkvu rodnog mjesta Svetog Jeronima u Štrigovi, s tim da Matija Berljak nije crkveni povjesničar, pravnik. Dalmatinski Bulić, ali vrlo važno ime, ili možda čak i začetnik, Marko Marulić. Vrlo bitno ime je Ivan Kapor, u 19. stoljeću rektor Hrvatskog patrijarskog zavoda Svetoga Jeronima, koji ulazi u raspravu, polemiku, oštru polemiku, emotivnu polemiku sa prije spomenutim Stankovićem, dakle dalmatinska teorija Glamoč i Grahovo polje. Dalmatinsku teoriju su prihvatili neki franjevci, neka istaknuta imena koja, dakle, iz hrvatske crkvene povijesti, ali povijesti kulture, književnosti. Matija Petar Katrančić, Andrija Kačić-Mijošić, Ivan Kaprović, Rafael Levaković. No, nije prihvatio franjevac Roko Rodošić iz 20. stoljeća, kao što je u hrvatskoj crkvenoj povijesti pitanje Jeronima povezano uz Glagoljicu, zapravo je kod ovog znanstvenika i njegov interes uz Jeronima također povezan uz pitanje Glagoljice. On je bio suradnik Staro-slavenskog instituta, preminuo 1964. predavao je crkvenu povijest prava u Makarskoj. Mogli bismo ga smjestiti u liburnijsku ili krašku teoriju. Bulića je odbacio inače i Dragutin Nežić, korečko-pulski biskup i autor, dakle, crkveni povjesničar. Možda najpoznatiji splitski povjesničar Toma Arhidžakon, ne može ga se smjestiti u dalmatinsku teoriju, dakle najpoznatiji crkveni povjesničar iz Splita, već njegove argumente možemo danas uklopiti u liburnijsku ili krašku teoriju. Od svih hrvatskih krajeva Glagoljica je najprisutnija upravo na prostoru riječke metropolije. Prisutnija nego li drugdje. Krk, samo da spomenuo, Senj, Istra. Na prostoru riječke metropolije može se primijetiti veći broj crkava Jeronimu posvećenih. U svojoj zapaženoj knjizi profesor Valenčić taksativno je nabrojio sva mjesta u kojima se on časti. Neću ponavljati. Što se tiče riječkog područja, od najvećih crkava posvećenih Svetom Jeronimu na širem riječkom području, to su župna crkva u Klanji i samostan s crkvom u Rijeci.
izvorno augustinski, a u 1951. dominikanski. Klanija crkva je izgrađena tek u 19. stoljeću, ali je prije nje postojala manja, još u srednjem vijeku. U 17. stoljeću za nju Valvazor kaže da se u njoj misa čita na slavenskom ili ilirskom jeziku, na kojem se obavljaju druge pobožnosti i obredi. Mate Suvić, dakle, prije spomenutom radu, u pokušaju lociranja Stridoma, koji je on povezao sa prostorom Šapjana, Starada i Pasjaka, i Muna prije, ali ta argumentacija ne stoji s Munama, u zaleđu, dakle, Rijeke, odnosno Posatike, pišući o riječkoj crkvi Svetog Jeronima, ustvrdio je kako je ondje vjerojatno postojala i starija crkva, citiram, čak i prije osnutka samostana Augustinaca u Srpsku. Završen citat. Ukoliko u Rijeci postoji kult čašćenja Svetog Jeronima i prije dolaska Augustinaca, onda bi to bio jedan argument više tezi o aligornijskoj lokaciji. Prelazim ovaj drugi dio mog predavanja, bit će kratak. Ja se zadnje godina bavim poviješću riječkog augustinskog samostana i naučavajući ga, evo, otkada sam ja novi podatak koji se može uklopiti u ovo čemu se sada čime stavljamo. Dakle, Augustinci u Rijeci, njihov se dolazak do sada datirao u 1315. Ipak moramo zbog nekoliko desetljeća posticipirati tu dataciju, ali njihovo utemeljenje vezuje se uz gospodare grada Devince, dakle Devin, i Valseovce. Riječkog samostana je neistražena, u velikoj mjeri neistražena. Dakle, neistražena je građa. Osobito dva vrela su nam ovdje bitna. Protocolum conventus fluminensis ordinis eremitarum sancti patria Augustini ad sanctum Hieronymum. Dakle, taj protokol je nastao 1704. To je neka vrsta kartulara, odnosno kombinacija kartulara i kronike. Drugo vrelo starije, iz sredine 16. stoljeća, evo prvo se nalazi u Rijeci u državnom arhivu. Ovo drugo, to je Diplomatarium monasteriji Sancti Hieronymi, Ordinis eremitarum Sancti Augustini, Vera Fluminis Sancti Viti, posve neobrađeno vrelo, danas u sveučilišnoj knjižnici u Beču. Evo o čemu se radi. Protokolom vijesti iz 1528. tvrdi da je tadašnji riječki kirurg Ivan Primožić od civilnih vlasti zatražio dozvolu za rušenje jedne drevne kapelice, una antiqua capella, koju, po riječima pisca samostanskog protokola, vjernici više ne koriste i koja se nalazila na ulazu tadašnjeg samostana, u smjeru gradskih zidina, u kutu gdje je nekoć stajala naša velika crkva. Sita in atrium monasteriji in quodamantulo ubioli major ecclesia nostra stana. Državne vlasti su u Beču 7. ožujka i 18. svibnja te iste 1528. pozitivno odgovorile prioru na njegov zahtjev o rušenju. Vrelo Diplomatarium iz 16. stoljeća spominje jednu misnu zakladu koja se uspostavlja in altari Sancte Ursule quod est in capella Sancti Hieronymi. 15. lipnja 1928. to isto vrelo spominje da se ta misna zaklada premješta iz kapele Svetog Jeronima u veliku crkvu Svetog Jeronima. Transplantationem dicta missam et dicte capelle Sancti Hieronymi in ecclesia magnam videlice in altare Sancti Ioannis Baptiste et Evangelista. Dakle, vrlo brzo, nakon što je prior Primožić od austrijskih vlasti dobio dozvolu za rušenje neimenovane kapelice, jedna misna zaklada premješta se iz kapele Svetog Jeronima u veliku crkvu Svetog Jeronima. Dakle, oba vrela govore da se kapela do 1528. nalazila na mjestu gdje je do mletačkog napada na Rijeku 1509. i 1511. stajala velika crkva.
Opetovano korištenje te formulacije može se protumačiti u smislu da je kapela u stvari ostatak nekadašnje velike crkve, vjerojatno uništene mletačkim napadom u gradu. Dakle, rekapituliram, iz svega toga proizlazi da je jugozapadno od današnje crkve Svetog Jeronima postojala i kapela posvećena Istom Svecu. Sujić je dakle imao pravo kada je tvrdio da je tu postojala jedna starija crkva Svetog Jeronima. Ne znamo kada je ona izgrađena, ali Velo spominje Antiqua kapela. I evo na kraju još samo nekoliko podataka. Profesor Valenčić u opsežnom razlaganju kraške teorije među ostalim naveo i lokaciju Širen Tabor. Ja bih u tom kontekstu rekao da su početci riječkog augustinskog samostana također vezane za to mjesto. Jer je obitelj Raunacher ili Raunicher ondje imala od 14. stoljeća svoj kaštel, svoju tvrđavu. Ta je obitelj sagradila danas obnovljenu kapelu Presvetoga Trojstva i ondje su pokopani članovi te obitelji Raunacher. Još jedna druga stvar, kada spominjemo Kras, onda Kras nije samo geografsko područje, nego je u tome stoljeću i na narednom 16. stoljeću pod pojmom Kras se podrazumijeva i rekao bih neko upravno područje u smislu da se pod Krasom, kako navode novi radovi, pod Krasom se podrazumijeva valseovska upravna vlast nad čitavim područjem primorskih posjeda, od Devina preko Prema, Gotnika, Kastva, Rijeke, Veprinca i Mošćenica. Evo, ja se zahvaljujem na pažnji, nadam se da nisam bio predug, a možda neka dopuna eventualno raspravi. Hvala lijepo. Hvala, profesor.